Mi za 19 godina nema nijednog heroja Domovinskog rata, a napadnuti smo. Ispada da smo mi napadali nekog drugog. Evo i dvije od traga se sakrile. Da, dame i... To je to svirači 2002. Izbjegali nisu i one za 2 mjeseca. Želim vam reći od siječnja, odnosno veljače, da bi svi umirovljenici u Hrvatskoj... Na svim našim fotografijama najčešći motiv, evo to je poklon od nas. Hrvatskoj u kojoj će svi građani Republike Hrvatske imati iste šanse. Svima,